dobar večer. U mom životu sve je krenulo naopako. Ništa više nije kao prije. Kome god se obraćam, kao da me ne čuje. A sigurna sam da ljudi nisu gluhi. Kada zaustavim nekog, kao da me ne vidi. A sigurna sam da ljudi nisu ni slijepi. Pa o čemu se ovdje radi? Svaki dan sam sve nezadovoljnija, sve više se osjećam nesretnom, utučenom, povučenom. Imam osjećaj da sam izdala samu sebe ili da su me izdali drugi. I provodim dane analizirajući o čemu se zapravo radi. Što bih trebala učiniti da moj život izgleda drugačije i počne mijenjati sve ono što mi smeta. Što mi se učini kao kamen spoticanja, kao neki višak u mom životu kojeg se moramo tarasiti pošto poto jer sam stavila na vagu ili. Ili ću opstati, ili ću morati odumrijeti, pod navodnicima. Jer jedno emotivno nezadovoljstvo koje dugo vremena osjećam u sebi, ako imam i malo zdravog razuma, sigurna sam da me neće daleko odvesti. Hoće daleko, samo ne u ovom životu. I u toj analizi pokušavam na sve moguće načine nekom svojom pričom, nekim svojim postupkom, ponašanjem, bilo čime, povesti razgovor, upitati druge zašto se tako ponašaju ili ignorirajući, ili se ponašaju na način koji mene uzruja, pa cijeli dan imam razmišljanje o tome zašto je čovjek postao takav da uzrujava druge ljude ili da na njih ne obraća pažnju. Ili da baš čini suprotno od onoga što bi činio čovjek, kao da je prisiljen raditi stvari od kojih nitko nema koristi. I tako bijes, ljutnja izmjenjuju se kao vrijeme. U toku jednog dana imamo 7000 vrsta vremenskih promjena. Tako se događa u čovjeku. I počinjem, odnosno ne počinjem, nego pokušavam promijeniti ono što mi smeta kod ponašanja druge osobe. Uvidim nakon određenog vremena da nisam učinila ništa, jer to prolazi kraj osobe, ne dolazi do svijesti te osobe ili ne želi ta osoba uopće da joj dođe do svijesti i to mi je postao upitnik. I negdje postoji tajna, kvaka, kako kažu, kako se govori među narodom. Gdje je kvaka? A kvaka mora da je jako, jako prisutna, ali ju nitko ne želi otkriti. Svi taje istinu u sebi, svi taje razlog svog ponašanja, svi su postali, kako se ono kaže, samostalni agenti, samoproglašeni ili samozatajni agenti svoga života. Onda dođem do zaključka da možda bi bilo dobro da promijenim sebe. Ali ne znam što to znači. Kako da promijenim sebe? Kako da promijenim svoju unutrašnjost, svoju srž? Mogu se jedino promijeniti u odnosu na to što mi smeta. Ali vidim da mi ni to ne uspijeva, jer mi i dalje ljuti razlog zašto bi se baš ja morala promijeniti, a ne ta osoba koja po mom nekom zaključku je uzrok svega što mi se u životu događa. Možemo li se mi kao ljudi promijeniti? Odnosno, da li svaki pojedinac zaista može promijeniti samoga sebe ili se moramo prilagođavati? I što uopće od svega toga je bolje ili što je od svega toga istina? Dobar večer, Kruno. Dobro večer. Svaki put ti kažem dobar večer kao da nikad nisam vidio. Da, malo prije smo to razgovarali. Dobro večer. Reci, Kruno, da li si ti, mislim, nisi ti, nego tako su svi, pokušali promijeniti sve oko sebe, zapravo pokušali su promijeniti, utjecati, iznalaziti različite načine da okrenu stvari sebi u korist. Jer, sad ćemo početi s jednim banalnim primjerom, slušao si ovaj uvod, živiš s nekim
i ta osoba kad ide spavati baca čarape na pod. Da. A postoji koš za bacanje čarapa, nalazi se u nekom Ili staviš prostoru. ono na komodi. Ne, blizu glave. Ono, radi mirisa, jer to je prirodni parfem. To je najbolje rješenje. Zašto uopće trošiti neke druge novce? Da, ako se mene pita, to je, ja mislim, u svakom slučaju najbolje rješenje, taj prirodni vonj iskoristiti do kraja, jel? Znači, vraćamo se prirodnom tek onda vonjanju. Da. Ne, samo te želim pitati. Da. I sad, Pitaj. pazi priču. Da. Ako ne probamo, nećemo saznati. To je to. Ali ako probamo, pitanje je da li ćemo saznati. Možda uspijemo, a možda ne uspijemo. Ovisi koliko će tko od nas biti iskren u svom govoru. Ne samo ti i ja, to se nije ovo, ne radi se o tebi meni, nego osobno. Nije osobno. Ovo je jedan opći topos. Ovo je opće mjesto. Da. Ne pričamo mi o nama. Mi samo dajemo primjere i onda na osnovu tih primjera pokušavamo doći do određenih zaključaka. Da. U kolikoj mjeri je to već moguće, naravno. Ili do određenih izlaza. Daću ti jedan primjer, a ti ćeš mi pojasniti što bi ti učinio. Ajde, daj mi... Živiš s jednom osobom. I ta osoba jako navikla lupati vratima. Dobro. I tebi čarape smeta... smo riješili. To je isto sad. Sa čarapama sam krenula, ali čim sam se vonja sjetila, mislila sam da je bolje da pređem. Bolje da to nije primjer, ali prefino. Prefino, da. I osoba lupa vratima po meni, ne zato što voli lupat vratima, ne zato što nekog želi namjerno iritirati ili uzrujavati, nego iz nemara. Ili iz neke svojevrsne navike, ili njoj ne smeta, bolje da tako postavimo stvari. Meni ne smeta, a jel tebi smeta sada. Da, dobro. Ako ti tu osobu, ako si čovjek od kulture, znači civiliziran još uvijek, ako nismo divljaci ili eventualno pošandrcaci, onda ćemo mi tu osobu na jedan fin, kulturan način priupitati zašto zlatna ti je pa geltašan naklije. Pričat ćemo esperanto. Pitat ćemo tu osobu, molim te lijepo, iz kog razloga lupaš vratima? Osoba će nasrnuti na tebe kao da si joj mač zabio ravno u prsni koš. Mali bodeš. Mali bodeš. Ali, znači neće... Kontramutiram. Ti si mutant. Ja sam sad shvatila. Sad nemoj da to shvate krivo neki koji vole fantastičke filmove. Još će možda smo, kako se Matrix? Ma ja, još je lako za Matrix. I osoba to doživljava kao napad. Na njezinu. Na njegovu ili njezinu. No nešto. Ne znam, ego, taštinu, osobnost, milog, dragog Boga, ne znam čega, vraga, ali gubi kontrolu čime postaviš tako jedno najnormalnije pitanje. Umjesto da ti odgovorit ću, eto, oprosti, zaista sam pogriješila, pa neću drugi put, pa ako je se 3 puta makne, onda ti pooštriš mjere, pa malo oštrije pitaš jel navodno je gluha, jel bila 1., 2., 3. put. Da. Ali ako objasniš osobu, meni to smeta. Utječe na mene negativno, ne mogu to više slušati. Što je sa tim ljudima koji nastavljaju, bez obzira što tebi to može rastrojiti? Može svašta. Jer tako, svašta ti može učiniti, može te rastrojiti. Što je tim ljudima da oni, kao da im nisi riječ rekao, to Bože izgovaraju se, zaboravimo, i dalje nastavljaju po istom. Pa kaže, promijeni se ti, prilagodi. A ne, gledaj, čekaj, prvo treba razriješiti jednu stvar. Stvarno visi o tome što se čini, o kontekstu. Dakle, jedna je stvar, ako netko nastavlja,
Atko netko... Predugo ideš, onda mi više daješ sad već previše primjera. Probat ću ti povezat, ne. Što si me zapravo pitala? Zašto osoba ne prekine to, nego nastavlja raditi dalje? A ti si mirno upozorio da ti to smeta. E pa sad gledaj, kada bi svatko upozorio na nešto i kada bi taj drugi uvijek poslušao, da li bi to bilo dobro? Ne nužno, naravno, dapače možda bi bilo i puno gore jer onda nitko zapravo ne bi smio ništa raditi ako smeta bilo kome drugom. Zato sam rekao da se radi o kontekstu, o tome što se zapravo čini, da li ta osoba, evo recimo tim vratima lupa nesvjesno iz živaca ili iz nehaja ili odnosno nije ju briga, hoće se razbiti vrata, da li to smeta ovom drugom i tako dalje. Ili postoji stvari, na primjer neki drugi primjer, na primjer neko glasnije priča, a neko tiše priča. Ako je nečija osobina da se možda izražava na način da se ponekad i zadere i glasnije priča, ali u srži njegove priče zapravo nije nikakva loša namjera, ne želi zasmetati drugom, onda mu se dade fino prigovoriti na to, ali po meni, pošto je to osobina toga koji možda priča glasnije, a ovaj koji priča tiše, mu to ne odgovara, mislim da se taj koji se dere ne bi trebao mijenjati. Ne nužno u potpunosti. Dakle, da se modificirati možda ako to već prolazi u dernjavu koja je konstantna, onda već na kraju će svi koji su oko njega biti jako nervozni, propizdit će. Znaš kako se kaže, neko bi to više slušao. Jel? Ali onda ta osoba bi možda trebala korigirati djelomično svoju dernjavu, ali ko će dati garanciju da će ova osoba kojoj smeta ta dernjava zapravo postići kod ovog pravu stvar. Možda bi se u nekim trenucima trebao taj koji je derač derati, jer je to njegovo istinsko biće, on se na taj način izražava. Ne mislim derat, dakle vrijeđati izravno, nego može se zaderat, jer tako govori. Ne u smislu nekakvih riječi uvrijedljivih ili bilo čega, to je opet druga kategorija, treća, svejedno. E sad, kako to sve pomiriti? Znaš, to je ono u startu što me muči kod ove naše teme i zapravo sama ta nedoumica koju sad imam govori u prilog našoj temi, dakle, kada se mijenjati, što mijenjati, ako se odlučimo mijenjati, da li se uopće u nekim stvarima mijenjati, ako se ipak odlučimo mijenjati, pa makar i radi dobrobiti drugog, jer to njemu smeta, u kolikoj mjeri se onda mijenjati i kao nešto poluzaključno, da li je uopće dobro, odnosno poluzaključno je bilo, nije dobro po meni u potpunosti mijenjati svoju prirodu. Sad to je da li to karakter, da li je došlo blagim i konstantnim gubljenjem živaca tijekom godina i raznih nezadovoljstava i ostalih stvari koje se spomenula. To je jedna druga stvar, ali apsolutno je također prisutna i događa se. Tako da mislim da bi tu trebali bismo biti oprezni uopće u zahtijevanju od drugoga da se promijeni. Dakle, da li uopće o tom promišljamo ili samo želimo da bude po našem, ja to ne mogu slušati. Tu dernjavu, stop, dakle nećemo ući ni malo u prirodu tog čovjeka i možda probati osjetiti da je sad se dere iz nekakve iskrenosti, iz nekakvog svog temperamenta, iz nekakve osobine svojeg bića, a sad se možda dere bez veze i onda mu možda reći, aj nemoj sad, to mi sad stvarno smeta, jer sad i meni, na primjer, sam nervozna, jel? Pa ne mogu to podnijeti da sad dereš. Ili da sad, koji je bio tvoj prvi primjer? Vratima udaraš, znaš, sad si već udario 200 puta vratima. To znači ti uvijek udaraš vratima. Zašto? Znaš, sad si to dobro rekao.
treba biti pažljiv i povući određene. Zašto ja reći zašto? Ja sam ono za odgovor zašto, zašto. Gledaj. Da. Jedno je izderati. A jedno je, čovjek se izdere ili zaderati se. To može biti ako gledaš utakmicu pa se uživiš, ako gledaš film pa se uživiš, sve ono što ti je interes, znači uživljen. Sad radimo distinkciju. Tako. A druga stvar je? A druga stvar je imat povišen ton svoga glasa. Dobro. Zato što si tako navikao ili tebi tako odgovara, ne pitajući se, znači da ja sad vodim ovu emisiju zajedno s tobom na način na koju vodimo ili da pričam ovako. Znate li vi ljudi šta bi bilo kad bi mi, kao da su svi, postala bi iritant. Dobro, to je sad već opet mislim da ide pod estetiku, pod pitanje ukusa i pod to koliko netko može podnijeti čega već želi podnijeti. Ali ima i treće, derati se na nekoga. To je to, izderavati se. Tu je glavna razlika. Dakle, u samoj, pa rekao bih, u samoj osobini tog ponašanja i da li je ono usmjereno osnova deranja. U nekakvoj, bravo, osnova deranja, da li se, mislim, derati se na nekog. Tu se onda podrazumijeva da mu i upućuješ nekakve naredbe, naputke, uvrijede ili nešto slično. Mislim, više manje, osim tako barem u našem jeziku. Znači, ako se izderavam na tebe, derem se na tebe, svojim da se derem, bravo, uspjela si u tome, volim te najviše na svijetu, To bi bilo kontradiktorno. Dakle, većinom se deremo na nekoga u negativnom kontekstu. Naravno. A razlika je od osobine što ću možda ja, ako sada sam takav, ako uđemo u nekakvu raspravu koja može biti vrlo konstruktivna, ticati se naše budućnosti, nekog posla, nečega što želimo napraviti, pa ću podići ton glasa, uživjet ću se u to, bit ću možda temperamentniji, ali neću se derati na tebe, nego to će biti jednostavno tako, to će biti dernek. To će biti, dobro, ti ćeš se derati, ja tebe razumijem, ti ćeš se derati u nekoj situaciji koja je za tebe bitna, strastveno ćeš postupati i povisit ćeš ton. Međutim, netko tako dijaloški djeluje da nema umjerenost u priči, nego kao kontinuirano se dere. U priči se dere iz petnih, znaš on kad kažu dereš se iz petnih žila. Sad sam ja htjela staviti jednu poveznicu. Ako tebe nešto istinski smeta, znači djeluje na tebe istinski negativno, uznemirujete, uzrujavate, znači troši tebe, naravno čim tebe troši u tom negativnom smislu, troši i tvoje živce, i tvoje zdravlje, i odnos počinje odmah biti poljuljaniji i ti zatražiš kulturno, molim te, takvu jednu sitnu promjenu. Osoba zbog čega neće. Znaš šta, mislim da imam nekakvu natruhu svojevrsnog rješenja. Mislim da se te stvari ne bi smjele u jednom takvom i tim i takvim odnosima rješavati planom koji ćemo napraviti ovog trenutka i koji će onda vrijediti za uvijek. Jer mi se uvijek mijenjamo, situacija uvijek drugačija i upravo zbog složenosti tog recipročnog odnosa moramo biti pažljivi. Dakle, znamo otprilike u našem odnosu kako se tko od nas dvoje ponaša, recimo, ali utvrditi sad kako ćemo se ponašati uvijek i u svakom trenutku, mislim da je velika pogreška. Mislim da bi se te stvari trebale rješavati u određenom trenutku kad on nastupi uz ovu, naravno, nekakvu normalnu malu bazu koju kao ljudi moramo imati. Dakle, ne mogu se derat ako, mislim mogu, ali možda se ne bi trebao izderavati ako mi je pala knjiga sad sa stola na pod. Dobro, jer to već graniči sa nekakvim gubitkom živaca. Tako, i to velikim, ako već se već na to izdera. Znači, ako se u trenutku dogodi nešto, dobro,
Sad naravno to također zahtijeva svojevrsni trening i uopće obraćanje pažnje na onog drugog s kojim si u odnosu, tada reagirati. Znači ako, ne znam, ti vidiš da se ja sada derem bez razloga, da sam zapravo, i to ti jako smeta, i da to nisam onaj ja koji bi se derao iz nekakvog zanosa strasti, koji bi stvarno želio nešto tu sad reći, pa je možda spontano podignuo ton ili slično, onda reagiraš i onda mi kažeš, tada, to mi stvarno smeta, a ja bih trebao biti dovoljno priseban još uvijek da onda prepoznam da stvarno, to sad pretjerujem, to sad jednostavno nije na mjestu, ili ako, pa ne znam, ako sjedimo u čekaonici kod doktora, probat ćemo se kontrolirati da se ne deremo, pa taman i kad nas boli. Znaš, osim negdje čekaonice znaju biti jako tihe, a tamo bismo rekli da, na primjer, ima obitavaju, dolaze ljudi koji bi se možda uistinu mogli najviše derati. Možda ako izuzmemo traumatologiju, tamo stvarno se možeš derati. Dakle, mislim, možeš se ti derati gdje god hoćeš ako ti je to dopušteno. Međutim, ja ću ti sad reći jednu stvar. Izvoli. Da, samo sam htio dovršiti, pa reci, vrlo jednostavno. Glavno, ne treba rješavati to unaprijed. Treba poznavati drugog čovjeka, prilike kakav je, nego rješavati u trenutku koji se dešava, tada prepoznati o čemu se zapravo radi i da li ga želimo po svaku cijenu u tom trenutku mijenjati, njegovo ponašanje, ili možda ipak ne. Ili želimo, upravo ću se nadovezati na to, kao da si htio da tako bude, ili želimo istjerivati pravdu. To je sad opet mislim jedna nova da je tu stvar. jedan osnovni problem svakog čovjeka. Istjerivanje pravde nam koči bilo kakvu promjenu i samog sebe i drugoga prema nama. Ili nas prema drugome. Neće biti po tvome, bit će po mome, po cijenu ne znam čega i na kraju nije po ničijem, što je najinteresantnije. Ako ti mene doista voliš, ako je tebi doista stalo do mene, onda ćeš ti biti ipak u svojoj srži toliko prirodan da ćeš shvatiti kroz moj glas kojim te tražim promjenu, da ta promjena koju od tebe očekujem nije zato da bi ja bila tebi dokazala sam ja bolja od tebe, nego da mi pomogneš. To je ta razlika. Ali ako ja površno slušam to što ti tražiš, kakvu promjenu tražiš, onda ja istjerujem pravdu. Da, jer kada dođe do nečega takvoga, kao što je istjerivanje pravde, što god to značilo, onda je potpuno zanemarena ovaj pravi problem ili problem kojeg možda nema. Dakle, potpuno se preskače. Na kraju više nije ni bitno da li je netko nešto učinio, da li ga želimo promijeniti, da li netko nas želi promijeniti, nego je bitno da smo mi u pravu. To je, mislim, najporazniji od svih scenarija koje možemo imati i on je definitivno najgluplji, jer on neće odvesti ama baš nikamo nikoga, nego, gle, hoće, odvešće u svađu, kako ne? Odvešće u mislio sam, može neće doći odvesti do u pozitivnom krvoprolića. smjeru. Ali vidiš ovako, kaže, zašto bi ja baš učinio tako kako ti tražiš od mene? Zašto ti ne bi učinila kako ja tražim od tebe? Da, to je to ono... Što je to nego istjerivanje pravde? Znaš, ko će prvi? Hoćeš ti prvi biti taj koji će promjenu uvesti? Da, to je jedna notorna, dakle, sve prisutna time, pošto je poznata, jasna i često događa, glupost, jel? Jer ona uistinu ne može odvesti ničemu pozitivnom i zato sam rekao, ja sam, svatko od nas će ponekad zadirati tamo gdje možda i ne bi trebao, spram drugog čovjeka. O istjerivanju pravde neću ni govoriti kolika je to glupost, ali zadirat će već na način ako ga ide mijenjati kada ga možda i ne bi trebao pokušavati mijenjati, bez da sebe uopće pokuša promijeniti ili sagleda da li se može promijeniti ili kako to sve dovesti u bilo kakvu ravnotežu.
Dakle, učimo bez problema i neko već gleda, mene smeta to kod tebe, ti to promijeni ili ovo. Nestani iz mog života, jel? Da. A mislim, to je vrlo jednostavno i jasno rješenje, ali koliko je to dobro rješenje i korisno, mislim da opet ovisi od slučaja do slučaja, od čovjeka do čovjeka, ali generalno gledajući nije korisno, jer na kraju se radi o tome da dolazi onda do rastanka, koji može biti sasvim u redu među ljudima i da do toga dođe, ali nije se pružila prilika da se dobije uvid da li je možda ipak postojalo nešto što je vrijedilo da bi održalo taj odnos, da on nastavi postojati. Tako da to po meni ni jedno ni drugo nisu rješenja. Sad koja su, idemo dalje. Znaš što je meni najzanimljivije? Kaže, postaviš pitanje, hoćeš li mi molim te objasniti kako si mogao to učiniti? I navedeš što je učinio. A osoba odgovori takav sam. A što bi to trebalo značiti? Da to je ono, zaključno prihvati me. Ta ista osoba, i sad ti recimo si čovjek koji pamti. I onda ti nešto učiniš, osoba tebe pita, a zašto si to učinila? A ti kažeš, takva sam. Što to govori? A objasni mi zašto si takav. Nemoj biti poludorečen. Pa, to se jako dobro rekla. O tome se radi. Ljudi se ne žele doreći. Zašto? Možda je stvar upravo u tom nekakvom tupavom istjerivanju pravde ili dokazivanju neka bude svoje pravice, tako je. Da. Ali sa druge strane, gledaj, mislim, što nam može donijeti nedorečenost ako želimo sa nekim imati kvalitetniji odnos? Samo loše stvari. Jer onda taj drugi niti ne može znati ništa o nama, nedovoljno, da bi možda reagirao na pravi način u smislu da bi uopće se potrudio shvatiti opravdanost ili, kako bih to uopće rekao, da li je na mjestu u određenom trenutku neka naša reakcija. Jer mi mu svojom nedorečenošću to nismo niti dopustili. On ne zna u što se upušta i onda ide igrat na sigurno. Dakle, odmah se odbit, isprebijat, prebit račune, ali zapravo daleko je to od bilo kojeg čistog računa ako u samom startu nije prisutna dorečenost koliko god ju možemo pružiti. Dakle, izreći sebe, pokazati sebe kakvi smo, toj osobi s kojom želimo imati nekakav odnos, onda ipak su stvari malo bistrije, karte su na stolu, pa mislim da onda se s njima i da igrati, jel? Ako fali 5 iz ovog špila, onda već će to ići teže. Gledaj, dorečenost postoji samo kad čovjek je iskren. Da. Nedorečen čovjek uvijek nešto skriva i onda je velika mogućnost da se pojavi faza nezadovoljstva, jer čim si dugo nedorečen, više ne znam šta bi o tebi mislila. Postaju upitnik na upitnik mi se množi i onda ili počnem biti osvetoljubiva, počneš mi se više ne sviđati ko osoba, jer vidim da namjerno želiš mene praviti budalom kao da mi na čelu piše budala. Namjerno ne želiš biti dorečen, ali ne priznaješ da lažeš, nego se izgovaraš kako si ti takav, da ti ne znaš što bi na to rekao. Ili se kontinuirano opravdavaš. Samo iz razloga se opravdavaš da ne bi morao ništa poraditi na sebi. Jer promjena je rad na sebi. Znači, kad ti tražiš promjenu od mene, ti zapravo radiš na sebi. A ljudi su to sve pobrkali. Ako ti sad tražiš od mene, što te boli glava, duša? Možda imam moždani udar, samo na stranu. Čovjek, ako imaš moždani, kaj će s obom biti, onda gotovo je. Ali ne nužno. Nemaš moždani. Možda te nešto prepiklo, možda se mijenjaš.
Da, dosta. Možda budem kukac do kraja emisije. To smo i zadnji put konstatirali. Majmun da sam smo već kukci, bio, ne? da. Majmun si bio, sad se... Vidi ovo, ako ti tražiš od mene promjenu, recimo da bi lakše ljudi shvatili, koju bi ti promjenu vrlo iskreno želi od mene? Znaš o čemu se radi? I sad ćemo iskreno pričati. Mrvicu ću skrenuti. Ne? Zapravo ono što se meni učinilo, Dobro. da ljudi zapravo uopće ne traže od drugih promjena. Opa, mali zaokret. Ne? Opa. Nego upravo ishitreno ili ne ishitreno u trenutku provale nemoj tako, neću tako. Bez da promisle o čemu se tu radi. Dakle, ljudi igraju više manje na živce koji su im jako slabi. A ja ću te dopuniti. Jer, znaš, mogu ja ići dalje pa me onda dopuni, da bi uistinu želio promjenu vidjeti kod drugog, nešto promijeniti kod njega što ti smeta, ti moraš imati taj uvid u tu njegovu, kako smo rekli, dorečenost. Onda moraš biti puno koncentriraniji, moraš puno bolje promatrati i potruditi se puno više, što je zapravo jedna teška zadaća, jel, u međuljudskim odnosima, da bi proniknuo kakav je taj čovjek. Jer tek kad znaš kakav je i što je to što ga čini, barem koliko već možeš znati, možeš eventualno probati intervenirati, ali ne izravno u to njegovo ponašanje, u tu njegovu osobinu, nego spram njega kao samosvjesne osobe, razumne, s kojom ćeš možda porazgovarati i dati mu na znanje da tu možda pretjeruje u tome, pa da zato ga tražiš da možda to modificira, ali ne promijeni do kraja, jer neće nikad promijeniti ono kakav je. Dakle, moraš poznavati materijal, sadržaj drugog čovjeka, da bi uopće mogao raspravljati o bilo kakvoj promjeni. Meni se čini da se dešava da mi niti ne poznamo jedni druge, ali evo na prvu loptu, kao što sam rekao, na prvu reakciju smeta mi sad, evo, Kruno je sad podignuo glas dosta kad se uživio u ovu priču. I sad bi ti rekla, dosta prestani. Ne? Ja ne bi nikada, vidiš, jer sam ja osjetila razlog zašto si podigao glas. To je to. A mnogi bi rekli, šta se ti sad Ali što nam to govori? Ako kažeš da si osjetila razlog, znači da si promatrala, da sam te dobro slušala, bravo. Da si osjetila otkud negdje, ne možeš ti definirati, a otkud dolazi ta promjena u mojem tonu, u mojem nastupu, u mojem glasu i da ona ima svake veze sa mojim izričajem u smislu sadržaja koji iznosim, pa time i mojeg ponašanja koje se time mijenja. I tvoje želje da ti zapravo podastreš dokaze da je to istinski pa da, zamisli tako da sam ja sada ovo isto pričao na način koji bi bio da sam pričao ravno, poput robota. Ja to nisam u stanju ako mi je stalo nešto objasniti. Bravo! Riječ stalo je ključna riječ. Da, ona rješava i mnoge druge stvari. Ona može riješiti stvar kada bismo prišli nekom sa tim saznanjem o njemu i možda ga uistinu htjeli mijenjati, ali se ovaj ne bi promijenio u dovoljnoj mjeri koju smo mi već zamislili, ali ako nam je stalo, onda ćemo i dalje kopati po tom, pa makar rudniku, jel? I ne pokušavati mijenjati, nego pokušavati imati još bolje saznanje. Ne govorimo ono tipično sadržajno o tome kakav je taj čovjek, nego kako on reagira. Otkud dolazi možda određeno ponašanje u određenom trenutku, a ne samo na prvu reći, sad je došlo, joj, to brzo mijenjaj. Nego otkud to dolazi kod njega i onda možda procjenjivati da li je to ponašanje dobro, loše, da li mi smeta, da li mi ne smeta i tako dalje. Znači, kao i uvijek, u većini stvari imamo preskakanje mnogih razreda i odmah smo na magisteriju. Na magisteriju, tako je, doktorat. Međutim, stalo mi je ključna riječ, a drugo, ljudi su u svojoj prirodi manje više zadrti. To je jedno. Drugo, ako mi nije stalo, a kletit ću se smrću i živima i mrtvima da mi je stalo do te osobe,
Pa brate mili, ako ti je stalo, onda ćeš ipak poraditi na toj nekoj promjeni, jer ne traži se od tebe da promijeniš sebe u kompletu. Traži se sitne promjene. A još nešto da ne zaboravim. Tako je. Kad ja tražim od tebe promjenu, to je svojevrsni poziv u pomoć s moje strane. Znači, pomozi mi da se kroz tvoju promjenu promijenim i ja. Jer bez tvoje promjene, moja vlastita promjena postaje nemoguća. To je naša povezanost. Da, u tom suodnosu, tako, u tom našem zajedničkom nekom bivanju. Bivanju na ovoj planetu Zemlji. Ako bi svatko od nas išao po svome, mi bi došli do jednog takvog kaotičnog stanja svi zajedno. Zato i postoji ta želja da mijenjaš drugog čovjeka, jer upravo kroz tu želju pokazuješ koliko ti samog sebe ne poznaješ i njegovom minijaturnom promjenom ti sebe sve više upoznaješ. Ali ako se nitko ne mijenja, onda ti postaješ na kraju stranac samom sebi. Da. Čim postaješ stranac samom sebi, znači izgubio si identitet i ti osjećaš prazninu, nezadovoljstvo, malodušnost i sve ostalo. Zato ne treba odbijati promjenu koja se traži, koji drugi čovjek traži od tebe. Da, ne treba ništa a priori odbijati. Tako je. Ali... Treba porazmisliti da li ta promjena koju ja tražim od tebe, jer ne mogu inzistirati na njoj. To je ono, ne mogu ti prijetiti. Pa ne, kao to je ta razlika. Na kraju ljudi se i rastanu u bilo kojem odnosu, jel? I to je opcija, ako ne ide drugačije. Ali upravo u tome je stvar, u toj količini, dakle mjeri zahtijevanja od drugog da se promijeni. U taktičnosti. Jer ako se to odlazi predaleko, jel? Onda se uistinu zadire u integritet druge osobe. Jer onda već po samoj količini primjedaba se vidi da zapravo ako ja tebe toliko strašno želim promijeniti, da to više baš i nema puno veze s pameću, jer nemoguće je nekog u potpunosti promijeniti, jer što bi od njega napravio onda, što bi od njega ostalo, niti će taj drugi pristati na takvu promjenu, ne zato što neće, nego zato što ne može, jer je takav, ipak je takav na kraju. Dakle, možemo govoriti jedino o nekakvim djelomičnim modifikacijama u ponašanju i tako dalje. Ali, ponavljam, mislim da se stvar treba odigravati u određenom trenutku, ali naravno da bi u tim trenucima koji su možda, ajmo reći, problematični jednoj ili drugoj strani, da bismo odreagirali na način da drugoga ne mijenjamo, da mu ne zadiremo u integritet, da ga ne činimo da se osjeća lošije, slabije, povrijeđeno, onda moramo jako dugo, jako puno prije graditi ovu bazu. Dakle, upoznavati njega, imati saznanje čemu mi to prigovaramo, od čeg je on to napravljen, kakav je, da bismo uopće mogli mijenjati. Jer ne možemo mijenjati nešto što niti ne poznajemo. A upravo to mi se čini da mi radimo drugima. Da, a ja ti imam jednu fantastičnu rečenicu koja mene drži živo. Znaš kako? Svako neka radi što hoće i nemam nikakvo pravo, znači neću istjerivati pravdu. Dobro. Znači, radi što hoćeš. Ali, i ako to što ti radiš nije moj problem, dotle možeš raditi što hoćeš. Ako to što ti radiš postane i moj problem, onda ću ja tražiti promjenu. Da, sad opet naravno da li problem u smislu da utječe... Ako ti si sad čovjek koji brzo vozi auto, ako si ti čovjek koji brzo vozi auto, znači voliš jako brzu vožnju. Ja sjedim s tobom kao suvozač i ja se bojim brze vožnje. To je opravdan razlog da ja sebe ne dovedem
u napad panike, ja ću od tebe zamoliti te, molim te, hoćeš li dok sam ja s tobom u autu smanjiti brzinu, jer mene jako plaši tako brza vožnja. Pa, I to je opravdan razlog želje da promijeniš brzinu. da, ali Jel tako? to je ono što sam ja spomenuo u početku o kontekstu. Jel? Da. Ako te to uistinu straši, onda ako ja nastavim se tako ponašati i voziti, pa nema veze koliko brzo, ali tako kako tebi ne odgovara i uistinu te plaši, Što onda onda radiš? ja ne da te mijenjam, nego tebe zapravo ti činim loše, jel? Jako. To je već onda jedan drugačiji opet potez. Kažem, bitan je kontekst i trenutak u kojem se nešto odvija i na način na koji se odvija. E pa to sam te ja htjela Znaš, reći. puno je više banalnih situacija. Prije će problem biti situacija hoćemo slušati glasno ili tiho muziku u autu. Jer na ove stvari, mislim, zapravo ne možda više. Ima i ovakvih situacija. Dakle, ostati imun na nečiji strah od brze vožnje, na primjer, kao što se dala primjer. To je već jedna jako ružno ponašanje, jedno ponašanje kojim onaj koji ga čini, uistinu čini drugom nažal, može ga dovesti do živčanog sloma. Ali ne samo do toga, može ga dovesti od takvog napada panike, ali tim će ugroziti i sebe. Jer ako ovaj upadne u paniku, Napravit će panik u cijelom sistemu. naravno, i vozač tako više dalje. neće biti koncentriran na vožnju. Dakle, Znači, pažljivo treba, žurite polako. tako, i pažljivo treba slušati što ta osoba, kakvu promjenu tebe traži. Ako osoba traži od tebe promjenu da ti slušaš preglasnu glazbu u autu, možda ima razloga. Možda je u tom trenutku ta osoba jako loše, iznutra, psihički. I opet, samo je stvar takta. Da li ćete zamoliti i iskreno pristupiti? Ali sad si rekla, moram te prekinuti jednu jako bitnu stvar. Upravo, gle, o tome se radi. Znači, rekla si, mi postavljamo sve generalno. Ne? Znači, ja volim glasnu glazbu, ti, na primjer, voliš tihu. Ili da je nema, svejedno. Da. Ali ajmo reći tihu. I vozimo se mi. Ja volim limenu da... Da, dobro, ali ajde, Dobro, šalim. poprati moj Dobro. primjerčić. Ne? I sad mi generalno ćemo govoriti, znači uvijek mora biti tako. Uvijek će biti, Kako ti hoćeš. ne, uvijek će biti ta razlika. Aha. Nije istina. Kao što si rekla, stvar je takta. Ako je, možda ti sljedeći put, ako ti ovaj put smetala glasnija, neće smetati. Ako ja malo smanjim pa se tu negdje nađemo, možda će ti smetati, ali ne više toliko. Uglavnom, treba rješati u trenucima i shvatiti da nije ništa onako kako se taj prvi put postavilo i kako se činilo. Nego da je uvijek podložno Promjeni, drugačije, da je svaki puta drugačije. Tako je, gle, Da. jednom ću te pitat zašto ti smiješ, drugi put ću samo smanjiti, treći put ću naviti još jače, te Tako iziciram. je. Gle, reakcije su raznolike, ali moramo biti svjesni da treba u svakom novoj situaciji pristupiti na otvoreni i novi način. jel? Iskren, Sve je tu otvoren moguće, jel? način. Tako Točno to. je. Dakle, ako te stvarno Tako smeta, je. gle, Pa nisi koga šiša, nečovjek. bacit ću kazić, Tako šupat, je, baci ga van, ne, tako je. CD player. Ali znaš kako ljudi se ponašaju? Kaže, prošli put ti nije smetalo. Da. Ali zašto se ponašaju? Ili Sad ću će ti ovaj ja drugi reći. reći, ne, Da. ti uvijek moraš oderati do Ili kraja. ćeš tako, ali znaš zašto? Nije sve tako, kako se to kaže, tako prosto. Tako je. Nije sve tako, Nije sve banalno. Tako je. a činimo da bude banalno. Točno. Previše banaliziramo, ali vidiš ovako. Ali taj će postupiti upravo ovakvu rečenicu će izgovoriti opet i zbog određenog razloga. Pa prošli put si slušala, mogla slušati. Tako je. Jer osoba koja je To zatražila je bitno. od tebe promjenu je izostavila reći razlog. Dakle, opet je obostrano. Reći Naravno. prošlo. To mi je stvar. Naravno. Prošli put ti je pasala glazba, nisi prigovorila ništa. Ne? Da. Kako možeš sad? Pa u tom je stvar. Ne shvatiti sve zdravo za gotovo jednom i tako će biti za uvijek. Neće.
nego prepoznati delikatnost trenutka O čemu se tu određene radi? situacije. Tako je. I onda ako vidim, gledaj, možda ti je nešto pogodilo, ne znam, možda ti je umro kućni ljubimac, Možda ne? ti dobro A nije ja u ovo, krajnjoj kužiš, liniji, Django Bambo, ne, jer tebe nije super. briga za njenog kućnog ljubimca, ti nemaš taj osjećaj, nemaš kakav je imala ta Ma osoba. ne, nego Da. uopće ne razmišljam, jel malo mi razmišljamo, jel? Dakle, stvar je ipak u toj prilagodbi, a ne sve dovoditi na početak, ako je jednom tako, tako će biti uvijek. Evo ti jednu priču. Jednom prilikom sam ležala u bolnici. Bila sam na jednom vrlo teškom odjelu i odjelu sa kojeg se rijetko ko vraća kući. Sa vrlo mladim ljudima sam ležala i bila sam i ja tada mlada. Prošla sam jednu tešku noć koju sam jedva preživjela. Došla sam već s one strane. Ujutro sve bolesnice u sobi su bile vrlo u baš ne tako, kak se ono kaže, stanju, znaš ono, prpošnosti, nego jedva su svi disali, bili živi. Ja koja sam prošla tu kritičnu noć, mislim da je bilo 5 sati ujutro kad sam zaspala, kad sam napokon preživjela, a iako sam visela na niti, kažem ti, bila sam s one strane. Nego kad ti se stabiliziralo stanje? Kad mi se stabiliziralo stanje, u 6 sati ili pola 7 netko je toliko drsko otvorio vrata, kantu za čišćenje je nogom ugurao u prostoriju, pjevajući, lupio iznutra vrata. Koju vrstu glazbe? Ono, posmrtni marš. Ja sam se probudila. Moja možda bi bila reakcija, trebala možda biti izderavanje, ono, kreštanje, kako god to nazvali, međutim, svi su šutjeli, ja nisam. Dobro. Nisam osoba koja ću otići pa ću reći tužit ću vas ravnatelju ili kako se to kaže, ili vašem šefeku, nego sam rekla, gospođo, možete malo saslušati što vas želim pitati. Osoba je još uvijek bila drska. Da? Ja sam rekla, stišajte ton. Da li znate gdje se nalazite? Pa kaže, u bolnici. Da. Da li se osoba u bolnici, da je ovo najblaži odjel, a kamoli što nije, može ponašati? Kao negdje dođemo, jel, čekamo, nećemo se sad baš derati, osim ako nas nešto stvarno tjera na to deranje. Ali nešto drugo ti želim reći. Da, samo reći. Ali, draga moja gospođo, da li nisam ju pozvala na red, nego sam ju htjela naučiti nešto. Draga gospođo, da vi ležite u krevetu u kom ležim ja. I da ste prošli ovo što sam prošla ja ove noći. I da ja, bez pol pardona, u 6 sati ujutro otvorim vrata kao da ulazim. Da, i ostale, jel, sve stvari. I sve one stvari koje ste vi napravili, kako bi se vi osjećali? Kaže, strašno. Gospođa nikada više nije zalupila vratima, niti je to učinila. Dobro, ne znamo znači, da li ikad više. Barem dok sam ja bila tamo, a za dalje me ne zanima. Ona je postala moj problem. O tome ti ja pričam. Da, apsolutno, ali pazi, onda je ta gospođa još dobro prosvjetljena. Dobro odreagirala, da, jer ja sam sumnio da je tako završilo. Ali Krona? Nisam si zamislio, jer obično taj nedostatak obazrivosti je sve prisutan u društvu. Sad recimo ti ležiš u toj bolnici, dobro, ta bolnica, ti zaposlenici, svi koji su tamo, ti pomažu pa na neki način i jesi u poziciji da nemaš ti sad tu se prešiš šta buni, samo sretan da ti bude bolje, da preživiš i tako dalje. Ali kao što ti kažeš, stvari ipak nisu takve. Znači, to što vi meni pomažete, znači da me možete istovremeno bičevat. Tako je. Je li tako? Nije to u redu. To je ipak milosrđe. Pa... Halo?
ja bih rekao opće nekakve normalne ljudske obazrivosti. Sad ako neko spava nađem se recimo u nepoznatoj kući, došao sam kao gost nekog drugog, ako neko tu spava pa neću mu sad lupat kuhačom po loncu i svirat bubanj, osim ako sam nešto prolupao malo i tako. Pa da, ali vidiš, recimo ta gospođa, meni je to ostalo u jednom sjećanju. Znači da sam ja tebi tu priču ispričala? Zato što kad bi ljudi imali samo malo takta, razmišljajući gdje se nalaze, je li ide krol? Je li išao krol za VBZ? Evo, nismo pratili. Da, sad će ići pa ćemo onda i najaviti. Evo, ići će kroli za jedan sajam knjiga i tako dalje. Evo, molim u režiji da puste. Sad imam infarkt. Molim? Ništa. Htjela sam ti zapravo još jednu stvar reći. Zašto sam te ovu priču ispričala? Šta je infarkt? Sad je infarkt. Puno onako promjena odjedno. Iz jednog jedinog razloga. Da gospođa nije tako postupila, znači da nije shvatila što ja želim reći jednim mirnim tonom, ona bi mene izazvala da bi ja onda išla do kraja. Pa to je o tome se radi. Stvar tog takta i tu se javlja to pitanje. Ne znam koliko smo uspjeli samo tu promjenu i da li treba činiti i obraditi, ali o tome se radi. Da li ljudi uopće imaju u samom startu svjesnost, da li ih je uopće briga, da li imaju tu obazrivost, kada, kako i na temelju čega bi trebali uopće, neću reći mogli jer možemo što god hoćemo dok možemo, reagirati, intervenirati, mijenjati, pokušavati nekog i da li je taj pokušaj promjene drugoga utemeljen na nečemu što je jedno veće saznanje o subjektu kojeg želimo mijenjati ili je tek tako ili nama palo na pamet da bi on trebao biti drugačiji. Dakle, banalno, glupo i priglupo. A slušaj, briga ih je kad se radi o njima. Briga ih je kad se radi o njima. Naravno, tu je razlika. Važno se kakvu promjenu tražiš. Ako ja tražim promjenu, neku koja tebe će uništiti, to je nešto drugo. Da, koja će promijeniti ono što ja jesam u nekoj svojoj srži. Ovo drugo je, imamo i stvar dogovora, kompromisa. Sve te stvari postoje, ali treba... Ne tražim promjenu tebe u srži. Tako je, ali ako tražiš, što zapravo niti ne možeš postići, onda nešto, ko što si ti još rekla ranije u emisiji, onda nešto s tobom ne valja, onda ti ne znaš što želiš. Onda ti nešeš, onda ti mene ne voliš, ti istjeruješ pravdu. Onda istjeruješ nekakvu pravdu. A samo se ti istjeruj, ali negdje drugdje s nekim drugim. Evo, iskoristit ću priliku uzruja se da ti ne kaže. Da najavim još jedan sajam knjiga. Izvoli. VBZ naknada, kao što ste pročitali, je opet sa nama i vama. Ovaj put u sklopu velikog božićnog sajma knjiga, koji se održava od 18. do 21.12. kao što piše dolje, u Tvornici kulture u Šubićevoj 2. Znači od 18. do 21. od 10 do 20 sati svaki od tih dana. Sa više od 1500 naslova, sa popustima i do 90%, pa sa knjigama i po 1 kunu. Pa to je idealna prilika da ljudi dođu do knjiga koje su im drage, koje nisu mogli kupiti. Da, to mi već postavlja neka druga pitanja, ali nismo sad ovdje da o tome raspravljamo. Pojavite idu se knjige ljudi za kunu, ali glavno onda barem da ljudi će čitati knjige. A povodom tog događaja VBZ naklada vam ponovno daruje 3 knjige. 3 prva gledatelja koja nazovu, sada mogu i u drugom. Mogu i u drugom dijelu. Zagrabite telefone, dijele im se 3 knjige. Dobro, na tom sajmu. Imamo 50 klasika psihologije, ja sam je predstavljao ovdje u emisiji. Jedna vrlo zanimljiva knjiga, jedan presjek uopće psihologije. Nadalje, osluškujući tišinu, jedna knjiga idealna za poklon, rekao bih, tako je najavljeno. I buđenje uma, također predstavljeno ovdje u našoj emisiji od Ane Weiss, o moždanim valovima i iskorištavanju naših umnih potencijala. Samo ću još jednu stvar na brzinu naglasiti. Oni koji nazovu, dakle o svoje knjige, moraju se pojaviti samo na štandu naklade VBZ i podići svoj poklon sa... Od koliko do koliko sati si rekao? Od 10 do 20 svaki dan, s tim da u programu samog sajma
će biti su uključene i Lego igračke, Lego kocke, Krasno. sjećaš se, jel? Kako I ne. one to play, tako da svaki kupac koji kupi preko 100 kuna, dakle knjigu, dvije, jednu, kako već koja košta, čeka jedna knjiga gratis iz ovih odabranih naslova. Mislim da... Ponuda ne može biti bolja, Ne može stvarno biti bolja. čestitati. Vrijeme je blagdana, Tako je. pa stoga blagujte. Tako je, poklanjajte jedni drugima, poklanjajte sebe, ali prije kraja prvog dijela emisije želim reći onu završnu riječ, možda samo od jedne rečenice. Mijenjajte se ljudi kad bi, ne da nije moguće drugoga promijeniti, moguće je promijeniti i drugoga i sebe. Pitanje je kada. A sad ću, tako I je, kako. kada, onog trenutka ćete znati kako, kada budete slušali koja se promjena od vas traži. Tada ćete i odlučiti da li to želite ili ne želite. Dobro prije promislite nego odbijete tu promjenu koja se od vas traži. Jer možda tom sitnicom vi učinite svoj odnos jako, jako dobrim, novim, kvalitetnim i ponovo se zavolite kao nikada prije. Evo, došli smo do kraja prvog dijela emisije. Vjerujem da smo obradili koliko smo mogli. To bi trebalo 5 emisija obrađivati. Da, Ali ćemo provlačiti kroz ostatke tema. Mali odmor i onda počinje drugi dio gdje ja sa vama razgovaram. Naravno, telefonski kontakt. I dajem vam preporuke što je bolje za vas, a što je lošije. A možda ćete vi večeras i meni neku preporuku dati. Malo se odmorite pa se ponovo vidimo večeras.